Bobane. Bobane. Šta to radiš? Jako si me razočarao. Što nisi na treningu? To nije lijep od tebe, Bobane. Bobane, na treningu. Bobane. Je to fanta? Vaša težina će krenuti rast. I vi ćete se udebljati. Pa nije me briga. Ali Bobane, to nije znao. Bobane, nisi u redu. Bobane. Bobane, brže! Hidrolaciju u tijelu. I osjetiš hidrolaciju u tijelu. Popadne da li si u redu? Jutra. Bobane, ja vidim potencijal u tebi. Bravo, ekipo. Ali Boba, ugledajte se na novo. Sve je moguće. Boba je ušao u veliku formu. Boba je poslije dugogodišnjeg ravničarenja i samo krenuo od jedan put raditi jer ga je društvo natjeralo. Boba je izgradio svoje atletsko tijelo. I budite kao Boban, vidite da je sve moguće. Nakon dugogodišnjeg druga tijela, poslušajte Bobana. A sada idu Bobanove tijelo vježbe. Bobanovo jutro. Pomogao Adidas.